Pozdrav, ovdje je Inspektor Matija i danas pred nama imamo ovog prednog žutog Volkswagen Golfa serije 8 sa 2.0 dizelskim motorom snagom od 85 kW. Kao što vidite, auto je u odličnom stanju, nema nikakvih tragova oštećenja, niti tragova udubine od tuče. Isto tako, prošli smo ga s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Evo sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Znači, sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam prednja LED svjetla. Imamo prednje parking senzore. Imamo ove lijepe alu felge. Stražna tonirana stakla. Stražna LED svjetla i stražnje parking senzore. Isto tako, auto je dosta prosan za jednog malog hatchbacka. Evo sad ću vam pokazati prtljažnje pa da se uvjerite i sami. Evo kao što vidite. Ovdje ispod nam snalazi još dodatni prostor. I naravno, stražna klupa je prekupna. Prije toga bih vam demonstrirao, ovdje imamo naslon za ruke, ovdje imamo individualni klima uređaj i dodatno još dva USB priključka. Evo ovako, ovdje se preklapa. I dobijamo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, auto za svoje godište ima samo 140.000 i 145 km prijeđenih. Isto tako smo ga prošli s uređajem za dijagnostiku, te tvrdili da je sve u redu, znači dijagnostika je čista. Iz luta od opreme izdvojio bi vam, imamo sve podizače prozorna struje, isto tako i vanjska ogledala koja su grijana. Imamo digitalni instrument ploču kao što vidite, automatsko upaljenje svjetla, isto tako i brisača. Ovdje imamo multimediju, isto tako koja ima i navigaciju, a sad će se pokrenuti. Onda imamo i dvoznosku automatsku klimu ovdje naprijed, znači plus iza imamo individualnu klimu uređaja kao što sam rekao. I ovdje imamo dodatna dva USB priključka i bežično punjenje mobilnog uređaja ili telefona. Auto će danas biti oglašen na našoj Nestor platformi gdje ja možete vidjeti i dogovoriti za prvom vožnju na koju dolazimo mi kao neinspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!